Jospe, čestitke na važnoj pobjedi protiv ekipe Slobode. Postigao si 2 gola u osvrt na utakmicu sa ekipom Slobode. Hvala lijepo na čestitkama. Pa, što reći, 3 boda su u džepu i to je ono što je najbitnije. Kada je u pitanju tvoja igra u tom susretu, postigao si 2 gola, koliko ti to znači za nastavak sezone? Pa znači puno meni kao napadaču, a na kraju krajeva i ekipi što su ta 2 gola predonijela pobjedi. Osjećamo se dalje, idemo dalje. Ima još do kraja 10 utakmica, 30 bodova je u igri, tako da je sve će biti moguće. Pobjeda protiv Slobode došla je nakon 2 prvenstvena poraza. Koliko u biti ta pobjeda samo psihološki djeluje na momčad? Pa djeluje dosta, mislim puno djeluje normalno, ali tren si gore, tren si dolje, tako da bit će još takvih teških utakmica. Već si se jednim dijelom osvrnio u ranijim intervjuima o svojoj igračkoj karijeri, kaži nam nešto više sada, igrao si za Croatiju Sesvete u mlađim kategorijama, bio si u ekipi Zadra, još malo više o tome. Pa promijenio sam dosta klubova tokom karijere i to me očeličilo dobro. Ništa, mogu samo reći da mi to pridonijelo iskustvu, tako da na meni je sada to prenesa na teren. Koje je možda bilo tvoje najplodonosnije vrijeme u karijeri, ali to možda bilo u dresu Rijeke? Pa, mislim da je to možda čak moglo biti i bolje. Kako je bilo, mislim da je i trebalo biti i moglo biti bolje, tako da, ja mislim svugdje je bilo. I uspona je padova, tako da ovo vrijeme je sada trenutno sadašnje koje ja želim gledati i na koje se želim fokusirati i pokušati što više izvući iz toga. Kada je u pitanju ekipa Zrinskog, iduća utakmica je kod ekipe Mladosti na gostovanju, može li Zrinski do važnih bodova u borbi za nastup u Europi? Pa, Zrinski može uzeti bodove svakom može parirati, jer se tako i tretiramo kao veliki klub i tako ćemo u svake utakmice ulaziti. Naravno, uz poštovanje drugih klubova i do kraja će svaka utakmica biti teška, da li igramo sa ekipom iz vrha ili iz dna ljestvice, bit će teška svaka. U ovoj utakmici protiv ekipe Slobode u drugom povremenu je Zrinski igrao sa 2 napadača, koliko ti to u biti odgovara ili igra sa 1 napadačem? Pa, iskreno, sistem je tu da se napiše na papir sad kako ćemo mi to prezentirati na terenu, to je već druga stvar. Sad, da li igrali sa 2 napadača, s 1, sa 2 krila, to sad sve na kraju ovisi o nama kako ćemo postaviti igru i kako će se odvijati. Na kraju je najvažnije da je rezultat postignut. Naravno, uvijek da. Jospe, hvala ti na razgovor za Zrinski TV. Hvala vama.